Pozdrav ljudi, ako ste prvi put ovdje, ja sam Alan i prodajem pice iz stana ovdje u Meksiku već nekih 6-7 mjeseci. I u ovom videu ću vam pričat koliko zarađujem mjesečno i kako mi ide. I ja kad sam počeo nisam znao da će se ljudima svidjeti, bilo mi ono malo neugodno, znaš, kad počneš šta će ljudi reći, tako. Na početku nismo imali puno prodaja, prodavali smo tjedno, možda 15-20 pica tjedno. I onda malo po malo ljudi su govorili da je super u tim grupama, jer ovdje prodajemo preko WhatsAppa i Telegrama. I to mogu ući u te grupe samo ljudi koji žive ovdje kod nas u ovim zatvorenoj zajednici. I tako da ljudima se svidjelo, počela je prodaja biti sve bolje i bolje. I popeli smo se, bili na jedno 50 pica tjedno. I onda jedno vrijeme je čak skočilo na 70. I sad se opet spustilo, sad je neki tako 50-ak, 45-50 pica tjedno. Cijene su nam od 100 pesosa do 150, imamo 6 vrsta pica, što je oko, ja mislim da je otprilike od 5 eura do 7,5 eura. I to je njima čak malo i skupo, zato jer za iste novce možeš kupiti ovdje, ne znam, ovaj 7-Eleven i tako ti dućani, možeš kupiti picu koja je iste cijene, ali mrvicu je veća. Ova naša je 30 cm, a ove su druge, ne znam, 35, pa možda i 40. Ali mislim, znate koja je razlika u kvaliteti. Ja koristim talijansko brašno, talijanske pomidore, najbolji sir koji mogu naći, talijanski pršut i parmezan, ono, sve najbolje. Tako da nije isto, ne može biti ista cijena. Tako da koristim najbolje proizvode i onda su ljudi navikli, znaš, na tu jednu cijenu, ali kad probaju, onda znaju šta je ovo. I uvijek vikendima kad im dođu gosti, onda naručuju od nas. Jednom nismo mogli i kaže ovaj susjed, ja da baš mi je došao gost, htio sam se pohvaliti, znaš, kao kakvu mi hranu ovdje imamo u ovom susjedstvu, kakvu picu imamo, ali nismo mogli taj vikend. Imam još na jednu narudžbu, idem to završiti pa ćemo onda pričati o brojevima. Samo da vam pokažem kako imamo lijep pogled. Sad će noć, još malo vidi kako je lijepo. Ugodnih 25-26 stupnjeva. I ovako vam ja pičim, zgrade do zgrade. I da počnemo s brojevima. Stavit ćemo za prosjek da prodamo oko 40, mogu sam veće, 45 pica. Što je u 4 tjedna 180 u mjesec dana. Prosječna cijena pice je 120 pesosa, poslije ću sve u eure staviti. I znači 180 puta 120, imam kalkulator ovdje, je 21.600. I sa to moram pomnožiti sa 0.65, jer toliko nam ostane 65%, i to mi ispadne 14.040 pesosa, što je oko, sad ćemo pitati Google, ok Google, 14.000 Mexican pesos to euro. $700
60 eura mjesečno. I sad ovisi gdje živite, na kojoj državi, ovo vam se može činiti ili puno ili malo. Na primjer, ako ste u Irskoj, Njemačkoj, ovo će vam biti malo. Ali ako ste u, ne znam, Bosni, Srbiji i nekim dijelovima Hrvatske, ovo će vam se činiti ok. Kažem, ja radim od kuće, morao sam nešto izmisliti šta ću. I napravio sam to s picama i super nam ide. Kad smo tek počeli, rekli smo da bi bili bi zadovoljni sa samo 3000. Jer tamo nam je toliko falilo Fabioline plaće da se ne mučimo. To je nekih, ne znam, 150 eura, 200. 3000, a vidite, zarađujemo 14. 700 eura. Tako da eto, napišite mi u komentare šta vi mislite o tome. Jel puno, jel malo. Naravno, mi ćemo probati rasti još uvijek. Ovo je tek početak, mislim, tek 6-7 mjeseci radimo ovo. Probat ćemo rast sa cateringom, sad ćemo stranicu raditi, razne oglase ćemo početi. Naravno, kupio sam sve potrebno za catering, onaj nastrešnicu, imamo dve peći, to je sve se otplatilo. Sve ove kutije što vidite, 4 ove kutije, tijesto, ovi stolovi, plinske boce, sve se to već otplatilo. Ali kao što sam pričao već prije, ne znam da li bi ovo uspio raditi u Hrvatskoj, jer tamo su drugačiji zakoni, ovdje je sve malo popustljivije. I svi nešto prodaju ovdje. Evo sad sam bio ženi odnijeti picu i šiša ljude, njih 5 unutra u stanu, i mislim, to ništa nije prijavljeno, znate. Ali mi planiramo ovo prijaviti. Isto jedan dečko mi sad pomaže samo vikendom raznositi pice, njemu isto plaćamo sad, tako da eto, malo po malo. Mislim za početak da je jako dobro. Mi smo zadovoljni i kažem, sad je Fabiola dobila taj novi posao i ne moram ovo raditi, da neću, ali ja mislim da može puno više rast. Vidim da ima potencijala, može rast, mislim što se novaca tiče, svega na duplo, ma i troduplo. Jer sad ćemo gurati taj catering više, znaš, jer onda u jednom danu prodam 20 pizza, što prodam u 3-4 dana ovako, preko tjedna. I kao što sam rekao, stalno ulažemo nazad, evo kupio sam ovu mašinu za vakuum, sada kupit ćemo bicikl od ovih novaca, jednu malu električnu, tako da ne moram trčati, nego da idem s njom. I tako, pa ćemo vidjeti. Evo je Fabiola, neka nam ona kaže malo šta misli o ovim pizzama. What do you think, Fabiola, about the business? When we start, you remember we didn't even want to buy the boxes because we weren't sure about the boxes, the carton boxes. Yeah. And then we decided, like, it was a good time because after I lost my job, you know, like a month after. Mm-hmm. For me, it's really helpful. I mean, to have money aside. Mm-hmm. And for maybe 1 month, we were using the money from mm-hmm. there. Business is good. I mean, the pizzas has really good acceptance over here. I think we have to go out more for this catering, maybe. Mm-hmm. People like the pizzas, but at the beginning, they are always trying this pepperoni, right? Always first pepperoni, and then after, they try another ones. Yeah, but the customers that we have, they always return. So it's good. I mean, we are going to keep doing this for some time, right? Yeah. And the money wise, what do you think? I mean, you mean the how much we earn now? Well, it's money that we were missing before, you know. Yeah. I was saying about that. Fortunately, it's not like that now, but it's money that we can invest, save for the girls' education, for the future, like, mm-hmm. it's extra money. Yeah, bit by bit, but it's okay. Mm-hmm. Yeah, it's good. I mean, I like the business. I have some attachment to the business now. Now you're attached to it. Yeah. Da, to nisam rekao, jer kad je Fabiola izgubila taj posao, mi smo samo pice imali, ništa drugo, samo smo s tim novcima živjeli
i nešto malo ušteđevine, ali to smo jako brzo potrošili. Tako da samo smo na tome i taman je bio maj, praznici su bili, tako da nismo morali plaćati školu, jer pričao sam ovdje se privatne škole plaćaju, vrtić zapravo, vrtić, nego oni svi kažu uvijek škola, pa kažem ja. Tako da spasilo nas je ovo, jer imamo neke poznanike kojima fali im novci, ali ne žele ništa probati. I mi smo im pokazali kako bi mogli i šta, i davali par savjeta, ali jednostavno neće uopće pokušati, ne znam da li se boje ili šta, ali eto, može se, mi smo probali i uspjeli. Dobro, napišite mi šta mislite, pa se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!